Znate li da Hrvatski zavod za zapošljavanje daje do 18.000 kuna potpore za edukaciju zaposlenika? Ova mjera se može primijeniti samo za zaposlene osobe, isključivo u programu sufinanciranja. Dio troškova snosi poslodavac, a dio troškova snosi Hrvatski zavod za zapošljavanje. Potpora je između 50 i 70% traženog obrazovnog programa, odnosno usavršavanja zaposlenika. Uvjet je da su zaposlenici zaposleni i da se sa time stječu vještine za rad i zadržavanje radnog mjesta. Koja su to usavršavanja, koja su to znanja, koje su to vještine? Zavod za zapošljavanje nije propisao, to ćete vi navesti, to ćete vi ispuniti u formularima. Kako se ispune ti formulari, naći ćete na našem YouTube kanalu. Pogledajte, vidimo se.